Dobrodošli u 551. emisiju Školska liga, u kojoj vam donosimo još jednu lijepu sportsku priču i u kojoj smo se družili s članovima motocross kluba Marović iz Rakovog potoka. Klub je osnovan 1993. godine s ciljem razvijanja i unapređenja motocross sporta, kako u gradu Samoboru, tako i u cijeloj Republici Hrvatskoj. S radom je započeo na inicijativu gospodina Dragutina Marovića, koji je kao predsjednik kluba, ali i kao odličan vozač, zainteresirao veći broj ljudi i okupio čvrsto i mnogobrojno članstvo. Motocross je vrsta sporta na motociklima, a naziv je kombinacija engleskih riječi motorcycle, motocikl i cross country, terenska vožnja. Vozila za motocross su posebno oblikovana za tu svrhu, posjeduju posebno oblikovane gume, nemaju svjetla, pokazivače smjera, stalak itd. Kao sportska oprema nisu namijenjena za vožnju u javnom cestovnom prometu, već su namijenjena isključivo za natjecateljske svrhe. Osim sportskih naočala, vozači za utrku trebaju biti opremljeni kacigama, rukavicama, plastičnim oklopima za prsa, leđa i ramena. Najveće zasluge za osnivanje kluba, promociju i razvoj motosporta u gradu Samoboru i šire pripadaju gospodinu Maroviću. Mogu napomenuti da sam počeo svoju karijeru u Jaski, gdje sam vozio za Jasku i na Jasku tadašnju. I onda sam, kako spadam pod općinu Samobor, na moju inicijativu i na inicijativu Stjepana Račkog i Franje Horvata smo organizirali klub u Samoboru, motocross klub Samobor, gdje sam bio i jedan od izvođača radova na stazi. Napravili smo stazu i onda poslije toga sam 1993. godine osnoval u Rakovom potoku svoju stazu i svoj klub. Prošle godine klub je proslavio vrijedan jubilej, 30 godina rada i uspješnog djelovanja. Pa mogu vam reći, mi smo jedna obitelj, ja i tri sina i moja supruga, koje cijeli život smo u biti posvetili motokrosu, to je sportu ili kako ćete motokrosu, gdje i dan danas vozim i dan danas ovoga se natječem, organiziram međunarodna i svjetska natjecanja. I normalno i Alpe Adria i prvenstvo Hrvatske i svašta. Evo, prošle godine ste proslavili 30 godina postojanja vašeg kluba. Podsjetimo se kako je to bilo i recite nešto o tome. Pa mogu vam reći da 30 godina je lijepa jedna brojka. 30 godina imati klub, održavati to ni za vrijeme rata, niti za vrijeme korone. Nikad nismo prekinuli ni jednu utrku, ništa, sve se uvijek vozilo i sve se održavalo. Tu moram napomenuti di sam osnivač ovoga memorijala Kreše Purića dok sam bil u Samoboru, motocross klubu Samobor, i poslije kad sam osnoval svoj klub i dalje sam nastavio ovoga tu da se vozi ta memorijalna utrka za našeg poginulog branitelja, a ujedno i zajedno smo vozili i on je kao dečec nastradali i otišli dalje život za ovu domovinu. I ne mrem da njega ne spomenem i da to ne održimo te utrke. Mada moram još tu u tih 30 godina, kak je naš sport takav kakav je, pa onda uvijek se neke dogodi koji u svim sportovima, moram tu spomenuti doktora Romčevića, za kojega isto se vozi memorijalna utrka, i nažalost isto prerano preminulog doktora Igora Krpana. Tako da imamo tri memorijala u svakoj našoj organizaciji utrke. Svaka klasa vozi za jednog od njih. Gospodin Marović svojim dugogodišnjim radom u sportu, kao natjecatelj, ali i sportski djelatnik, na najbolji način promovira i prezentira motosport, kako lokalno, tako i šire. Kada govorimo o gospodinu Dragutinu Maroviću, to je jedna osoba koja je pionir motocross sporta u Hrvatskoj. Vječiti mladić koji evo sa svoje 66 godina vozi još uvijek aktivno, višestruki prvak i nekadašnje države Hrvatske, na kraju krajeva višestruki veteranski prvak. Ja vjerujem da će i ove godine, ako bude, a vjerujem da će voziti utrke prvenstva Hrvatske za veterane u svojoj dobnoj kategoriji ponovo biti prvak i da će nastaviti onaj put koji si je zacrtao. Ja sam vrlo često rekao
da kako se ne zasitiš sa tim godina, međutim, upravo što sam rekao, vječiti mladić, još puno elana u njemu, puno više elana nego mnogo godina mlađih vozača. Kad govorimo o njemu kao sportašu, kao vozaču, rekao sam u početku da je pionir tog sporta, jer ja kao vrlo mlad se sjećam njega, njegovih nastupa i pratići taj sport i kroz sve te godine, vidjeći koliko on unosi sebe, koliko ta čitava obitelj, jer to je, osim njega, u obitelji su bili vozači i sinovi. Supruga je glavna oko koje se sve vrti, jer ovaj sport teško bez ženskog dijela obitelji može funkcionirati. Puno je tu vlastitog novca gospodin Marović uložio da bi klub opstao, da bi obučavao ne samo svoju, nego i djecu svojih prijatelja i drugu djecu, koja su kasnije zastala u vrlo dobre motokros vozače. Čovjek koji je otkupio zemlju od svojih susjeda, prijatelja, rođaka, da bi stvorio stazu Draga u Rakovom potoku, na kojoj se svake godine održava po nekoliko utrka, održava se i prvenstvo Hrvatske. Stvorio je jednu priču u koju se uklapa i škola motokrosa. Znači on u svom objektu te mlade vozače uučava, oni borave tu u njegovom objektu i uče se vožnji i postaju vrlo kvalitetni mladi vozači, a kasnije i vrlo kvalitetni seniori. Kad govorimo o Dragutinu Maroviću, moram reći da je on vrlo zaslužni športski djelatnik grada Samobora i Zagrebačke županije i da je dobitnik više nagrada i grada Samobora i Zagrebačke županije. Višegodišnji uspjesi te stasanje mladih vozača donijeli su klubu poticaj da krene s velikim projektima, od kojih je najveći svakako izgradnja i stavljanje u funkciju toliko potrebne staze Draga u Rakovom potoku. Spomenuta staza je i glavni uvjet za daljnji razvoj ovog atraktivnog oktanskog sporta na ovim područjima. Pa jesmo, nakon 5 godina kako smo osnovali klub, uz puno muke i truda smo ga napravili staze. Već 98. godine je krenula prva utrka za prvenstvo Hrvatske i onda smo dalje nadograđivali sve te utrke i sa ovim Alpe Adria i sa svim utrkama. Čak i 2009. smo napravili jednu pozivnu utrku svjetskog prvenstva. To je bilo u sklopu s Mladinom, Mladini se vozilo normalno, a mi smo napravili kao pozivnu. Tu je vozili Herlings, današnji prvak, svjetski prvak i puno njih koji su tu vozili na našoj stazi. Evo, kad smo kod tih rezultata, pohvalite nam se ono kratko što bi željeli izdvojiti za naše gledatelje s rezultatima koje ste postigli u sklopu kluba. Pa u sklopu kluba i mogu vam reći jako puno smo toga postigli, odgojili smo puno mladih sportaša, mladih vozača, dotjerali smo, kako se to veli, do zlatnih kaciga, znači bili su više od 3 puta državni prvaci, a sve su to klinci koji su krenuli sa 5,5-6 godina kod mene i dan danas neki voze, od njih sad već voze i njihova djeca, na koje sam jako ponosan. I svi ti sportaši koje sam odgojil, mogu vam reći da su ili dobri gospodarstvenici ili su u društvu, uvijek su na vrhu i jako sam ponosan na sve njih. Cross country je disciplina namijenjena natjecateljima na motociklima, koja se održava na različitim prirodnim ili umjetnim podlogama, motocross stazama, enduro stazama i dijelom na super enduro poligonima. Vozio sam prošle godine cross country disciplinu, ona se razlikuje od motokrosa po stazi. Motokros se vozi baš po motokros stazi, a cross country se većinom vozi po šumi koja iznosi od 5 km pa nadalje jedan krug. Može se voziti na enduro motoru ili na cross motoru. Kako ti doživljavaš ovdje ovaj ambijent u ovom klubu, kako je trenirat i kaži nam nešto o tome? Pa meni je zabavno, volim taj sport i... Ove staze nisu baš jednostavne, vidimo da ti odlično
vladaš motorom i da ti to zaista dobro ide. Pa da, dosta je zahtjevan sport, treba puno kondicije i snage. Jesi bio na kojem natjecanju, na kojoj utrci? Bio sam prošle godine, sam vozio tu u Rakovom potoku na Mladini u Jasci. I s kojim uspjehom? Pa ne sjećam se sad, ali ono, oko sredine negdje u svojoj klasi. To mi je bila prva godina da se natječem. Ja sam zadovoljan. Osim vrhunskih vozača koji nastupaju za klub na domaćim i međunarodnim utrkama, interes za ovaj sport pokazuju i dječaci predškolskog uzrasta, koji polako ulaze u svijet motosporta. Dobar dan, ja sam Jemiko Jase. Evo, mi smo tu u Maroviću godinu dana, treniramo. Ja sam njega našla u web stranici grada Samobora. Mislim, nismo znali ništa voziti, djeca su se zainteresirala, odnosno Luna Parku su volili voziti taj autić i volili su baš nekako zainteresirali sa motorom, pa smo pronašli nekako kao adekvatno i tak su nam krenuli kod Drago. Oni su ovdje godinu dana, a Leo vozi negdje, mislim, Leo vozi već onako nešto malo, samostalno može voziti, a Teo, kako je njima bio motor malo veliko, bojao se, ali malo po malo, mic po mic, njega i učimo i vjerojatno će jednog dana biti i vozač. Posebno su u klubu ponosni na najmlađe, koji u svijet motosporta ulaze već u predškolskoj dobi. Čak smo i ranije krenuli, prije sa 4,5 godine, to je bila jedna curica, Mija Ribić, koja je došla, ona je iz Velike Kladuše, ona je došla k meni u klub sa još njih par i normalno ja sam ih prihvatil i Miju odgojil i došla je do zlatne kacige ovdje. Znači, bila je maltene vrhunski sportaš i vozila je do pretprošle godine. Na nju sam stvarno izuzetno ponosan, ne samo na nju, nego na sve vozače koji su vozili u ovom klubu i kad su postizali velike rezultate, ne samo ona, njih više došlo do zlatnih kaciga, znači imao sam više državnih prvaka, ne samo njih. Evo, vaše veliko životno i sportsko iskustvo, praktički cijeli život ste u ovom sportu, ste pretočili osnivanje vašeg kluba zajedno s vašom obitelji. Ali evo, ovo je prilika da malo predstavite sebe, vi ste isto vlasnik Zlatne kacige koja je ovdje izložena, pa nam predstavite sebe i recite taj vaš životni sportski put. Ha, dobro, teško je. Kratko. Teško je pričati o sebi. Mislim da o meni mogu ta djela koja sam ja postigel i rezultate koje sam postigel mogu reći, koliko sam uložil truda, volje, znoja u sve to. Tako da, velim, ne samo ja, nego i cijela moja obitelj. Jedno vrijeme smo vozili ja i tri sina, žena nam je prala, čistila kacige, naočale, znači četiri vozača je imala u jednom danu na utrci. Tako da, to je bilo stvarno i na to sam jako ponosan. Mogu se s tim pohvaliti da smo stvarno jedna sportska obitelj. U svojoj sportskoj biografiji gospodin Marović s ponosom ističe i ulogu kaskadera u stranom filmu, tijekom koje je upoznao i družio se s najpoznatijim svjetskim glumcima. Bio sam i kaskader, to moram napomenuti, u filmu kad se snimalo Zagreb u Božji oklop, tako da sam i tu proveo jedno. Zajedno ste bili sa poznatim svjetskim glumcem Jackie Chanom. Je, zajedno smo bili skupa. Kako je to izgledalo, opišite nam malo. Pa mogu vam reći, meni se taj dio dopal, to snimanje filmova i to je uvijek neka akcija i ovo, i to je dosta slično motokrosu, uvijek neke neizvjesnosti i nekakve akcije da to... Koji je vaš zadatak bio? Pa vozio sam kod Palainovke, pa gore kod po gradu smo vozili s motorima. Ja i još par mojih prijatelja koji smo sudjelovali u tome. Tako da ima isječak u filmu gdje se vidi gdje vozimo i tak. Tako da je to i na Dolcu i tak. Skoro cijeli Zagreb.
Da, osim ovih svih sadržaja koje ste naveli u vašem klubu, imate još i dodatni sadržaj, puno ulažete, pa nam kažite što još nudite od ostalog sadržaja. Pa evo, pokrenuli smo isto 2018. Track Trial, Europsko prvenstvo s kamionima, koje je vani jako poznato i to smo uspjeli organizirati ovdje. I dobili smo pohvalu, imam i tu sada jednu plaketu od njih, gdje su mi dali tu plaketu kao najbolji organizator u zadnjih 5 godina. Tako da sam na to isto jako ponosan. Dobro, nismo mi tu stali, tako da smo krenuli i dalje i organiziramo opet Demolition Derby ili Karambol Show, to se do sada nije vozilo na našim prostorima, tako da sam ja to uvel i sad se već vozi 3 godine za redom te utrke ovdje na stazi Draga u Rakopotoku. Sportski uspjesi i rezultati ovog uzornog i kvalitetnog kluba odlično se uklapaju u sportsku sliku Zajednice sportskih udruga i Saveza Zagrebačke županije. Mi Zajednice sportova Zagrebačke županije financiramo sportske priredbe od interesa za Zagrebačku županiju. I sad u tom dijelu se nalaze i utrke koje organizira gospodin Marović i njegov klub Trp Marović. Utrke koje su svakako posvećene da li poginulom branitelju iz Domovinskog rata. I ta utrka posvećena Krešimiru Puriću već se tradicionalno održava 20 i nešto godina, skoro 30 godina. A osim toga, rekao sam da se ono što u svake godine znamo da će biti kod njega tri trke organizirane, a uz to on i ima i prvenstva Hrvatske, i tako da na toj stazi se održava jako puno sportskih zbivanja, jer osim motokrosa, gospodin Marović organizira i auto show, znači to su utrke u principu karambol show, utrke koje su dosta ljudima interesantne, i bio je organizator jedne evropske manifestacije. Ja znam da će se to nastaviti, to je vožnja kamionima po onim nepristupačnim dijelovima, gdje je on opet morao stvoriti dio gdje bi to bilo izazovno za vozače kamiona. Znači, opet je morao utrošiti svoj novac, pa kao takvoga županija ga prepoznala i pratimo njegov, u granicama naravno svojih mogućnosti, pratimo njegov rad i njegove utrke. Klub je svoja sredstva uložio u kupnju kampera s kojim odlaze na utrke i u kojem su smješteni tijekom cijelog trajanja utrka. Pa gledajte, motokrosom je specifičan sport i tu nema hotela, nema ničega. Mi se uvijek nalazimo negdje na polju, u blatu, na tim terenima gdje mi ne možemo si priuštiti da možemo biti u hotelu. Mi moramo uvijek biti na stazi i prisutni na stazi. Tako da svi vozači koji jesu, svi se snalaze i imaju svoje kampere ili uvijek se nekak snađu. Jednostavno nema recimo u blizini hotela, pa ne možete vi koristiti te pogodnosti. Znači, morate imati doslovce sve svoje da bi mogli se baviti tim sportom. U kojim kategorijama nastupaju vaši članovi, koja to kategorija, kakvi su to motori, i kažite nešto o tome. Pa gledajte, naši članovi nastupaju u juniorima, seniorima, veteranima. Imamo i u kupu B ligu, imamo isto vozače, tako da zastupamo sve klase i kategorije koje postoje. David je pokazao veliku spretnost na stazi i dao informacije o važnosti opreme u motosportu. Zove se David Galić, vozim motor već u 4. godine. U Zasku Marofu, 50 kubika, moram obući kad idemo na motor opreme, čižme, hlače, majicu, štitnike, kacigu, naučale i rokavice.
Osim što je predsjednik i natjecatelj, gospodin Marović aktivan je u gradskim i županijskim sportskim institucijama. Pa eto, di god je sport, tu sam ja, tak u kratkim crtama. U Samoborskom športskom savezu sam predsjednik nadzornog odbora, bil sam dva mandata potpredsjednik, pa sam predsjednik motociklističkog saveza Zagrebačke županije i član sam upravnog odbora kod HMS-a. Pa evo, mi vozimo cross country. Cross country se vozi normalno po šumi i to, staza je dugačka 7 km, pa sad kako smo napravili tu stazu, odmah gledamo da bi iskoristili tu stazu za sportsku rekreaciju, nordijsko hodanje i tak, da bi upotpunili sadržaj da ta staza se može koristiti. Osim toga što se ljudi bave rekreacijom, odnosno sportom, pa možda i možemo reći profesionalno, amaterski profesionalno, dolaze ljudi tu i na rekreaciju kod vas. Vi im pružate osim ovih sadržaja tu i dodatno i druženje. Ljudi lijepo provode vrijeme u prirodi, u ovoj zdravoj prirodi gdje mogu udahnuti svježeg zraka, a i družit se i provesti lijepo i ugodno vrijeme kod vas. Pa je, mi smo stvarno na takvom jednom predivnom položaju gdje možemo pružiti puno toga. Pa sad još toke sam spomenuli i to, tu nordijsko hodanje, sportsku rekreaciju, pa tak i za uvijek gledam da bi popunili još sadržaje i tak da bi tim klincima omogućil da ih privučem u prirodu, da ih povučem da se bave sportom. Delam još jednu malu biciklističku stazu, tako da to isto. I još gledam da bi malo i ribičima ovima uspjeli, jer imam tu jezera koje sad planiram u biti poribljena jesu, pa planiram još i napraviti jedan sadržaj gdje bi oni mogli se naći i podružiti. Ivan je nakon vožnje malog električnog motora zajedno sa svojim roditeljima odlučio trenirati na pravom motoru i ući u svijet motociklizma. Ja sam Ivan Orepić, imam 8 godina. Zainteresirao sam se za motokros jer prije sam, mislim, još uvijek imam jedan električni motor, jedan Ducati. Električni i njega sam dobio kad sam imao 3 godine. Malo po malo sam ga naučio voziti i sada sam došao ovdje i ubrzo ću početi trenirati. Još nisam počeo trenirati, sad se spremam za početi trenirati, ali kao što vidite imam opremu. Roditelji su mi rekli kad sam bio kod bake da možda budem trenirao motokros i onda sam ih sve više i više počeo krenuo pilati da mi kupe robu za ovo, da mi kupe opremu, da mi kupe ovo, da mi kupe ono za motokros, samo da što prije počnem trenirati. Nakon bogate sportske karijere, gospodin Rački je nastavio svoju ljubav u motokros klubu Marović, ali sad kao vrhunski mehaničar za amortizere. 76. sam počeo voziti druga liga Jugoslavije, onda sam došao u treću ligu, u trećoj ligi sam bio drugi u Jugoslaviji, onda u prvu ligu, onda u Draškovićevu, jer je pukla noga. I onda iz Draškovićeve ponovo u drugu ligu, pa ponovo u prvu i tako je bilo. I bil sam prva Hrvatske republičke lige, ne znam točno koje godine. To je to, dalje sam mehaniku deo. Za prijatelje, za reprezentaciju Hrvatske 90-ih i to. I sad njihovim unucima delam više, čak ni decenije nego unucima, još uvijek šrafim. Amortizer je pretežno jer već mi je cijelu mašinu teško zdigati. Ne? A ovdje sam zadužen za rampu jer tu nema, samo je malo bilo teško pa je Drage sad nekako tu napravilo ovu mehaniku kada bude rampu zdigala. Lako je spustiti, treba ju zdignuti. Ne? Jer ovdje... treba snaga za to ili struja? Treba snaga, struju on ima sada, a do sad je trebalo pajser. Ne? I onda pomorem, onda mi dojde šipek, onda mi on zruši. Ja ju opet moram zdigati, a neko mi pomaže tam iz publike. Eto, to su vam tak. Više to delamo kak prijateljstvo nekako. Kruva od tega nema.
sportiste. Naravno, lijepo druženje i da, to je ono što fali. Evo, vi se lijepo družite u ovoj lijepoj prirodi, ovdje lijepo provodite vrijeme. Od 76. sam u tomu, da, od 76. Je, tak je, posle i u blatu i u kiše i sika kak je bilo, ali ostali smo svi ko prijatelji. I velika ljubav prema motosportu. Da, ali svi koji smo nekad vozili, vidimo se na rođendanima, sprovodimo svadbu, a sad nas provodimo više u zadnje vrijeme. Ali drži nas to na kupu. Ne? Na kraju naše emisije imamo i najavu velike motokros utrke u mjesecu lipnju. Pa gledajte, nama nije ovdje nikad dosadno, mi proširujemo i dalje ovoga, pa sad neki pump track isto, to ono malo sramežljivo reći jer sam tek to krenul raditi. Pa onda to i mislim ovo mi je sad najbitnije da najavimo ovu utrku. Utrka će biti 2.6. na stazi Draga u Rakom Potoku, početak utrke u 13 sati. Evo i ovo je prilika možda da zahvalite svim onima koji zajedno s vama rade ovu lijepu sportsku priču ovdje u Rakovom Potoku, prvenstveno vašoj obitelji, da se, eto, da spomenemo njih, možda da se zahvalite. Pa ja bih se zahvalio svima koji god pomažu i koji god podržavaju bilo koji sport, ne samo motokros, nego svim ljudima koji žive za sport i koji ga podržavaju. I možda malo bi mogao apelirati na jednu stranu onog da bi trebalo malo više pomoći da se taj sport razvija, jer mislim da taj sport, ne samo motokros, nego svi sportovi, da je to svaki dinar koji je uložen u taj sport se najprije se vraća i najbolje iskorišten. Mi moramo malo razmišljati, mi smo sad došli u jednu veliku ovoga problematiku sa tim našim klincima koji su se okrenuli televiziji, koji su se okrenuli mobitelima i to je postalo nesnosno. Mislim da bi bilo jako dobro da se više okrenu sportu i da mi to sve skupa popratimo, onda da bude zdrav duh u zdravom tijelu. Evo i na kraju poziv prema tim klincima da ih pozovete, a oni možda nakon ove emisije ili oni koji su zainteresirani da se uključe u vaš sport, da se uključe u rad vašeg kluba, gdje mogu doći, kako mogu doći do vas, saznati i uključiti se. Pa ne bih htio biti sebičan da samo dolaze k meni u klub i to ima još klubove, pa nek i druge klubove kontaktiraju i neka se uključuju u taj sport, ne samo u taj, nego bilo koji sport, neka se uključe, samo da su u sportu. Tako da mislim da bi to bila moja poruka, bavite se sportom, bude puno sve bolje. Završila je još jedna emisija Školska liga. Gledajte nas i sljedeći tjedan kada ćemo vam donijeti nove priče iz svijeta sporta. Do tada, pozdrav od ekipe emisije Školska liga.